regionalnim, nacionalnim akterima koji su omogućili da smo danas tu. To je ideja koja traje otprilike 5-6 godina na veleučilištu u Bjelovaru. Imamo najmanje 744 razloga zahvaliti svima vama. Toliko je u ovom trenutku studenata na veleučilištu u Bjelovaru. Želimo vjerovati da ćemo u dogledno vrijeme imati 1000 razloga. To je broj koji planiramo, uključujući osnivanje diplomskog studija koji je u tijeku. Dakle, od 744 studenta veleučilišta u Bjelovaru, 277 je redovitih studenata. To su ona djeca koja će vrlo skoro, kad vi omogućite, pretrčati iz one zgrade u ovu, na ručak i vrlo skoro i na spavanje. Od 277 redovitih studenata, njih je 53% izvan granica županije. Znači, ovoj pohvali, sigurno će se pridružiti u ovom trenutku njih 160 koji čekaju ovu zgradu, ali svi ovih sjajnih gradova naše države koji žele ovdje studirati, da nisu tako skupe cijene smještaja koje će osnivanjem studentskog doma doista biti svedene na minimum. Ja bih više voljela da predsjednik studentskog zbora, Alen Markesina, kaže iz studentske perspektive, dosta je nas. Ima značaj.